Mogućnost upliva u drugu kulturu, mogućnost prenošenja ljubavi, jezika, kulture drugima. To je jedan sjajan osjećaj. Uživam učiti jezik, zato što je jako zabavno i osjećaš se bolje, jer znaš neki jezik koji nisi prije toga znao. Najzanimljivije je dok naučimo neke stvari koje možemo konkretno iskoristiti. Kad odemo recimo u Italiju na nekakav godišnji ili nekakav put, da onda možemo to primijeniti, ne znam, u restoranu, naručiti hranu, recimo na talijanskom. Ono što mi je u talijanskom baš zanimljivo, čula sam da se neki izrazi jednako kažu na talijanskom i hrvatskom, recimo primjer madaj. Znači isto znači ako kažete madaj u Italiji i u Hrvatskoj. Postoji jedna velika razina sreće u interakciji sa ljudima koji motivirano sa željom uče strani jezik. Naša firma odlučila je organizirati učenje stranog jezika za djelatnike koji žele ići i nastava je organizirana tako da profesori iz Škole stranih jezika Vodnikova dolaze u naše prostorije u vremenu u kojem se mi dogovorimo. Ma super, ovo je baš ovakva prilika da možemo tu u sklopu našu firmu, da ne trebamo voziti u grad nakon posla, parkirati i tako dalje. Ovo je super. Mislim da smo svi jako zadovoljni, zabavno nam je, učimo novi jezik. Mislim da naša profesorica to dosta ovako konceptualno i dobro posložila. Pa, stroga, viče. Nije, profesorica je super, opuštena, ide nam u susret koliko je god moguće. Radi koliko god smo podijeljeni u grupe, toliko dosta individualno radi s nama i daje nam nevezano uz knjigu, daje nam neke pjesme i tako neke materijale koji nisu vezani uz gradivo. Velika je sreća vidjeti kada vam polaznici koji su došli posve nepismeni na jednom jeziku zapravo napišu čestitku na talijanskom za Božić ili Uskrs, pišu iz zemalja, iz gradova koji su posjetili, donose članke koji su sami našli i u konačnici sprijatelje se toliko sa jezikom, kulturom i vama da žele svaku i najobičniju osobnu stvar, osobno iskustvo podijeliti s vama. U Vodnikovoj moram priznati da sam imala stvarno ugodna iskustva i dobra iskustva s učenjem jezika i profesorica iz španjolskog je bila kao i naša profesorica iz talijanskog. Učenje jezika, dakle ne jezika nego jezika, je po meni sine qua non pitanje. Dakle, bez toga naprosto nije moguće opstati u ovom svijetu.